Točno u 12 sati na Narodni trg u Vodnjan stigao je stari crveni Renault 4 s kašetama punih knjiga. Stari Renault dio je čitalačke akcije pod nazivom Dajte mi libar. Nastala je u organizaciji Sajma knjige u Istri. Uoči ovogodišnjeg srebrnog pira Sajma knjige, koji će se održati od 5. do 15. prosinca u Puli, Renault 4 s više od 1000 različitih naslova kroz mjesec listopad putuje Istrom. Djelatnici sajma posebno osmišljene kašete s knjigama i upečatljivim sloganom donose istarskim oštarijama i drugim lokalnim prostorima kako bi približili knjigu široj javnosti. Zahvaljujući izdavačima, knjige su besplatne za sve čitatelje i ostaju u trajnom vlasništvu mjesta koja su uglavnom bez čitaonice ili drugog literarnog sadržaja. Knjige smo postavili već u nekoliko mjesta u sjevernoj Istri, ali i središnjoj, među kojima su Hum, Oprtalj, Buzet, Motovun, Grožnjan, Gračišće, te nastavljamo kroz cijeli mjesec listopad sa našom akcijom Dajte mi libar, gdje ćemo knjige postaviti u više od 30 mjesta diljem Istre, uzduž i poprijeko Istre. Građani su ugodno iznenađeni akcijom, istaknula je Mošnja i dodala kako se nadaju da će akcija zaživjeti ne samo uoči 25. godišnjice sajma, već i kroz cijelu godinu. Za sada se radi otprilike oko 1000 knjiga, međutim akcija još nije zatvorena, još uvijek se javljaju izdavači. Do sada su nam se pridružili izdavačke kuće Fraktura, Meander Media, Planetopija, Sandorf i VBZ. No, kao što sam rekla, nastavljamo s akcijom. Možda će se ona malo i prolongirati iz listopada u studeni. Vidjet ćemo kakav će biti odaziv i izdavača i naravno ljudi za koje to i radimo. Naziv akcije Dajte mi libar dolazi od istoimene himne sajma koju je povodom 15. sajamske obljetnice napisao i skladao kantautor Livio Morozin. Ideja o akciji nastala je iz kreativne radionice sajma knjige u Istri. Ovogodišnji jubilarni 25. sajam knjige u Istri održat će se pod sloganom Gradovi u tijeku i tematskom odrednicom Grad. Sajam će ove godine na neki način biti najviše okrenut zapravo svom gradu Puli, a time i svojoj publici koja nije samo pulska, nego je naravno istarska i ona šira. Na taj način smo osmislili akciju kojom bi zapravo sa onim našim primarnom našom funkcijom, a to je knjiga i poticanje na čitanje, kako bi to proširili kroz čitavu Istru. Stoga nam ne preostaje ništa drugo nego do 5. prosinca, kada će svoja vrata službeno otvoriti 25. sajam knjiga u Istri, pronaći u svom gradu i mjestu crveni Renault 4 pun zanimljivih knjiga.